Sajam Natura Dom, prvi hrvatski sajam niskoenergetske i pasivne gradnje, odnosno sajam energetske učinkovitosti. Sajam na kojem ćete vidjeti mnogo dostignuća iz svijeta uštede energije, bez obzira radi li se o građevinskim elementima, grijanju, hlađenju ili auto show. Sajam na kojem ćemo pokazati na koji način štedjeti, na koji način možemo sami utjecati sa malim koracima, a sa velikim promjenama na našim dosadašnjim navikama. Prvi sajam energetske učinkovitosti nije samo prvi u Poreču, u Istri, u Hrvatskoj, već i u regiji. To nije samo prvo mjesto ili prva pojavnost, to je u svakom segmentu sajma, u svakom dijelu njegovog programskog sadržaja, predavanja, stručna, izložbena i druga aktivnost uz veliki broj iznenađenja. To je zapravo jedna nova obaveza i to je nova odgovornost u svijetu energetske učinkovitosti. Pasivna kuća ili vrlo niskoenergetska arhitektura i gradnja su skorašnji standard u Europskoj uniji. Najkraće rečeno, budimo aktivni, gradimo pasivno. Energetska učinkovitost nije samo pitanje današnjeg trenutka, to je naravno pitanje budućnosti. Međutim, ako želimo zaista alternativne izvore energije, mi moramo promijeniti regulativu u ovoj zemlji i poticati alternativnu energiju. Bez toga neće biti solarnih elektrana, bez toga neće biti vjetroparkova, bez toga neće biti pasivnih kuća. Naravno, ne možemo živjeti samo od obnovljivih izvora energije, trebaju nam i klasični. Međutim, budućnost apsolutno je u tome i to je poruka ovoga sajma. Poruka iz Poreča, poruka iz Istre je obnovljivi izvor energije. Energetska efikasnost je najučinkovitiji način korištenja energije i samim time proizvodi postaju konkurentni na gospodarskom tržištu. Zagrebačka banka nije slučajno partner ovog sajma Natura Dom. Grupacija smo s najvećim udjelom u stambenom kreditiranju građana Hrvatske i upravo smo zbog toga izradili naše zelene kredite kao dodatnu komercijalnu ponudu. Program Ujedinjenih naroda za razvoj od 2005. godine kroz projekt poticanja energetske efikasnosti potiče stručnjake različitih profila da podižu razinu svijesti svih zainteresiranih za energetsku učinkovitost. Projekt se provodi na razini cijele Hrvatske i izuzetno je dobro vidjeti da se sajmovi poput ovoga sajma energetske učinkovitosti koji ima jedan veliki dio posvećen upravo stručnom kadru odigravaju znači i u manjim regionalnim sredinama.